svjetskog dana nepušenja ovdje kod nas i da možemo progovoriti o pušenju kao problemu zdravstvenom i kao o problemu utjecaja na okoliš. Prosjeka i za dječake i za djevojčice. Ove godine kampanja ima za cilj kolegicu Katarinu Šanković, moram zahvaliti riječi vezano o našoj važnoj temi nepušenja. Nekoliko riječi o utjecaju duhana, duhanske industrije i pušenja na okoliš. Pa evo molim doktoricu Vrenović-Branović, službenicu za vezu Ureda Svjetske zdravstvene organizacije u Hrvatskoj, da nam ne kaže nekoliko riječi u ime Svjetske zdravstvene organizacije, a inače Iva je isto tako iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Do prije 2 godine. Hvala svima, lijep pozdrav. Pa čuli smo evo i uvodno, ove godine kampanja ima naslov koji je naziv duhan efekta na našem okolišu. Duhan zagađuje našu planetu i šteti zdravlju, više od 8 milijuna smrti godišnje. Koja danas pozdravlja u ime ministra Beroša, u svoje ime. I posebno mi je drago da mogu pristovati jednoj takvoj javnoj zdravstvenoj akciji kao što je Svjetski dan nepušenja. Svoje osobno ime u ime Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Evo, drago mi je da javnosti o utjecaju duhana na okoliš. Isto tako izložiti nastojanje duhanske industrije da je tu jako puno opušaka koji nisu biorazgradivi, nego se zadržavaju dugo u okolišu. Do toga da je velika većina požara, ne velika većina, veliki broj. Nije niko rekao, pa ću ja. 1987. se obilježava dan nepušenja. Ja se nadam da je nešto doprinijelo smanjenje pušenja, ali nekako na globalnom planu, znači evo, ove godine tema, znači zaštita okoliša, lani je bila način kako prestati pušiti, kako potaknuti. Ivan Čelić, naime još su Prohaska i Hitler prije 40 godina pokazali da prosječnom pušaču treba 7 puta u životu da pokuša prestati pušiti da bi taj 7. put bio uspješan. Mahom javne zdravstvene napor, jer države se trude, rekao si Kruno, trude se, ali nisu baš dosljedne i nije ni naša dosljedna u smislu tih baš politika ograničenja duhanskih proizvoda, ograničenja upotrebe, poticanja ljude različitim zakonskim modelima, zakonskim rješenjima, nije baš uvijek uspješno. Znači, možemo reći, ovaj direktni pad, smanjenje prevalencije muškaraca skoro 30%, smanjenje prevalencije u žena skoro 40%, to je rezultat javnog zdravstva. To je rezultat našeg. Ja bih rekao isto tako, slažem se s ovim što je profesorica Kujundžić-Tirak govorila da je to zapravo jedno te isto, ali ako gledamo ipak po Hamredaškom principu za one koji puše, moramo voditi računa o tome. Kod nas je zakonska regulativa po tom pitanju dobra, mislim da smo tu vrlo napredni. Ja smatram da je primarna prevencija osnovna djelatnosti i javnog zdravstva i promocije zdravlja. I zato smo mi niz godina radili upravo sa rizičnim skupinama na osnovu naravno javnog zdravstvenih prioriteta, koji je svakako jedan bio i puši. Evo, ovo su vjerojatno rekli prethodnici, rizična ponašanja. Proizvođači e-cigareta ne stavljaju jasne upute kako pravilno odložiti taj uređaj. Znači od e-cigareta nemamo opuške, ali imamo plastiku, imamo metale, imamo ove bočice u kojoj je kućina. To nije biorazgradivo, to se taloži u okolišu i naravno da je štetno i to se opterećuje ekosustav. Sadrže i arome i okuse o kojima sam govorila kad sam pričala o e-cigaretama. Da posebno se sviđaju mladima i nepušačima, doma svi oni vam imaju zapravo isti target ili modus operandi. Znači mladi, pa koliko vam god pričaju da ne nije za mlade, oni će svakako spriječiti da to mladi ne koriste, ma je, ipak nije istina. Baš i jesu ti mladi
i krene opet pred nama rasprava. Evo, svi govornici su tu, ravnatelja nema, mogu ja proračuniti za njega odgovoriti ako baš za njega neko ima pitanje.